U posljednjih nekoliko godina broj novinara na televizijama manji je za 25%, u tisku ih je 45% manje, dok su prihodi pali za 2 milijarde kuna. Crne su to brojke koje stoje nad hrvatskim medijima, koje bi barem donekle trebalo ublažiti medijska strategija u izradi. Zbog brzine kojom se tehnički razvija cijeli vaš posao, svi vaši tipovi medija, nije moguće govoriti o akcijskim planovima, nije moguće govoriti i zakonodavno zadati i ograničavati ono što će se desiti. Vidi se zapravo danas da cijeli svijet i Europa zakonski trče za onime što se dešava u stvarnosti. Lokalni mediji bili su prvi na udaru kada se smanjivao broj novinara. Sve siromašni marketinški kolač sve je više ovisniji o sredstvima Fonda za pluralizam. Istina je da mi podržavamo potporu trećem sektoru, ali uz osiguranje dodatnih sredstava. Jasno je da je teško iznaći dodatna sredstva, puno je lakše podijeliti postojeća na nove korisnike, ali mislimo da je to pogrešno. Time će se ozbiljno ugroziti daljnji opstanak lokalnog radija i lokalnih televizija. U javnosti se olako izjavljuje, najčešće od onih koji nisu korisnici sredstava fonda, da se ta sredstva dodjeljuju bez kriterija i da se ne kontrolira trošenje. A istina je da se sredstva dodjeljuju po jasno definiranim kriterijima, pravilima, pravdaju do u kunu i to po pravilima europskih potpora. Odgovor na krizu Mirjana Rakić pronašla je u pitanju. Kako boljim učiniti vaš osnovni proizvod, a to je program? Kako ga napraviti kvalitetnijim, jer na razini uopće cijelog društva pitanje kvalitete je zaštita osnovnog vašeg proizvoda. To je jedino što trebamo imati u svakom trenutku na umu. Osim nezavidne situacije u lokalnim medijima, danas su stigle i dobre vijesti za gledatelje. Prijem TV programa bez talijanskih smetnji pitanje je dana. Najkasnije do kraja ove godine Italija će isključiti emitiranje na kanalima koji su dodijeljeni drugim državama, a talijanski nakladnici emitiraju na njima. Upravo iz tog razloga talijansko ministarstvo gospodarskog razvitka će izdvojiti 20 milijuna eura kao kompenzaciju koju će isplaćivati svojim nakladnicima, što ukazuje na to da će se dio problema stvarno i riješiti.